a to znači da će građani uz posjedovanje šifri u svakom trenutku putem interneta ili pametnog telefona moći provjeriti stanje potrošnje vode u svom domaćinstvu ili poslovnom objektu. Osim mogućnosti dnevne kontrole, sustav omogućuje precizno i pravovremeno lociranje kvarova u vodoopskrbnoj mreži. Mi otvaramo mogućnost postavljanja vodomjera, znači i unutar stambenih zgrada. Moći će se postavljati vodomjer i na daljinsko očitanje. Na taj način ćemo u potpunosti izbjeći onu dosadašnju praksu da ispostavljamo jedan račun i da onda onaj nositelj računa mora, znači, ići od stana do stana skupljati tu naknadu. I mogu reći da već imamo dosta zahtjeva. Na taj se način i štedi jer potreba za radnom snagom je manja, vodomjeri su dužeg vijeka i precizniji. S ugradnjom vodomjera na daljinsko očitavanje već se krenulo u Červarportu, gdje je praćenje potrošnje do sada bilo otežano zbog nekretnina uglavnom u vlasništvu stranaca. U planu je da sva potrošačka mjesta digitalnim vodomjerom budu opskrbljena u narednih 5 do 7 godina. Bi se sad trebalo obuhvatiti samo mjesta koja su, tako kažem, pokrivena sa većim brojem potrošača. Od 1. siječnja 2015. godine digitalni vodomjer će dobiti i svi novi potrošači. Obilne kiše koje su mjestimice nadmašile i do 4 puta srpanjski prosjek odrazili su se i na potrošnju vode. Ovo što pratimo u zadnjih desetak godina i više je zapravo neobičajno niska potrošnja. Pogotovo ako se sjedimo 2012. i potrošnja koja je bila, znači gotovo 20% više nego što se sada troši. Neočekivana i neuobičajeno dobra je i izdašnost izvora. Mi imamo butoniku na, znači, 39,70 koti, znači to je gotovo na koti 40, što je zapravo nezabilježeno već duže vremena. U 7. mjesecu